Agencija za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih kontinuirano provodi aktivnosti usmjerene na promociju cjeloživotnog učenja te organizira nacionalnu obrazovnu kampanju Tjedan cjeloživotnog učenja. Ovogodišnji 17. tjedan cjeloživotnog učenja otvoren je u Dubrovniku, a traje do kraja tjedna. Iza nas je zapravo 17 godina promocije cjeloživotnog učenja, promocije obrazovanja odraslih. U početcima, dakle, kada smo krenuli sa ovom nacionalnom kampanjom, obrazovanje odraslih na neki način nije bilo dovoljno prepoznato kao dobra prilika, nego se, nažalost, nekako na obrazovanje odraslih gledalo kao nešto što je nadoknada za propuštenu priliku u mladosti. Naša namjera je zapravo bila promijeniti tu percepciju. Tjedan cjeloživotnog učenja UNESCO-va je inicijativa pokrenuta 1999. godine, a obilježava se u brojnim zemljama na svim kontinentima i s istim ciljem: senzibilizirati javnost za izgradnju pozitivnog ozračja o važnosti i potrebi cjeloživotnog učenja. Obrazovanje je uvijek dobra prilika, bez obzira kada tu priliku iskoristimo, bilo da je iskoristimo u mladim danima kao učenici, ali je kao dobru priliku možemo iskoristiti puno kasnije, jer obrazovanje zapravo mijenja nas, a ljudi koji se neprestano obrazuju mijenjaju one druge oko sebe, neki od njih i mijenjaju svijet. Aktivnosti 17. tjedna cjeloživotnog učenja uključuju informiranje građana o tome kako sami mogu postati dio procesa cjeloživotnog učenja, te motiviranje da se na taj korak odvaže. Svake godine širi se opseg aktivnosti kao i uključenih institucija. Danas ovdje predstavljamo zapravo projekte koje provodimo, koji su uglavnom financirani iz EU sredstava, ali naravno iz drugih načina. Također i novo izdanje Dubrovnik Expo 23 koji će se održati ove godine. To je znači mjesto gdje ćemo na jednom mjestu okupiti sve bitne dionike iz visokog obrazovanja u Hrvatskoj, kao i brojne druge dionike iz gospodarstva, gdje će se na jednom mjestu moći predstaviti zapravo načine za obrazovanje i razvoj svojih vještina mladima i svim drugim zainteresiranima. Građani i ove godine mogu sudjelovati na besplatnim radionicama, predavanjima, okruglim stolovima i sličnim događanjima, dok su pozitivni primjeri pojedinaca koji su dostigli postignuća u učenju odraslih nagrađeni priznanjem Maslačak znanja. Imao interes prema učenju, nego jednostavno moj invaliditet nije bio sretno povezan sa mogućnošću da sa sela u kojem živim idem i obrazujem se u redovnom sustavu obrazovanja. I unatoč tome, kažem, evo, nisam se predao, imao sam određenih životnih ambicija i koje sam ispunio i postavio, međutim, taj nedostatak formalnog obrazovanja me natjerao da upišem i to formalno obrazovanje. U trenutku kada sam upisivao ovo obrazovanje nisam niti slutio da ću jednog dana biti dobitnik jedne ovakve nagrade. Zapravo, kažem, učilište Poetika je prepoznalo i taj moj trud i taj smisao koji stjecanje te diplome nosi sa sobom. Obrazovanje traje cijeli život i ne znam kako bi uopće drugačije mogla živjeti i raditi svoj posao, a da nisam stalno otvorena za nove stvari. Hrvatski savez gluhoslijepih osoba Dodir odlučio me prijaviti za ovu nagradu, što sam ja bila zapravo vrlo počašćena i iznenađena, smatrajući da zapravo nema šanse da me odaberu, i ovo mi je jedan veliki vjetar u leđa. Ja već dugi niz godina kao jedina osoba koja živim u obitelji gdje su svi članovi gluhi, odnosno gluhoslijepi, tako da sam od malena izložena hrvatskom znakovnom jeziku. Inače sam profesorica engleskog, ali kao dugogodišnja prevoditeljica i djelatnica Hrvatskog saveza gluhoslijepih osoba Dodir odlučila sam zapravo to znanje koje imam iskoristiti kako bi stvarala nove programe, kako bi kreirala nešto čega zapravo trenutno na ovom tržištu nema i iskoristiti sve one vještine koje su mi dane. A dodijeljena su i priznanja za znanstveni doprinos razvoju obrazovanja odraslih, te priznanja za stručni doprinos razvoju obrazovanja odraslih. U jeku rata smo išli na cjeloživotno obrazovanje, najprije sa autoškolom, pa se onda razvijalo sa nekim drugim programima. Poslije toga je došlo srednja prometna škola sa svim programima prometne škole, prometne struke. I na kraju, evo sad prije 10 godina smo otvorili visoku školu. Cjeloživotno učenje odgovor je na izrazito dinamične promjene u brojnim segmentima društva i svakodnevnog života, uključujući i promjene na tržištu rada, te da se unatoč svim okolnostima može i treba cjeloživotno učiti i obrazovati.